I dalje se punom parom radi u Vukovarskoj. Gradonačelnik Franković osvrnuo se na navode kako je uslijed posljednjih kiša i dalje plutala navedena ulica. Pomenuo bih da posao još uvijek nije gotov, zato se i događa i dalje da velike oborinske odvodnje idu po Vukovarskoj. Iako je projekt zahtjevan i trebao je biti gotov do početka veljače, Franković ističe rok je produljen zbog opravdanih razloga. Činjenica je da smo došli do novih spoznaja o kanalizacijskom toku, o određenim elektrotokovima koje smo morali izmještati, napraviti nove, a sve kako bi sve skupa uskladili. Vjerujem u nekakvih idućih 20 dana da bi cijeli posao trebao biti gotov. Znam što činu, ali dobro da činu. Kad se nešto čini što će ja ne voli, znači da je potrebito i korisno. Oni su potrebni. Mi smo nestrpljivi, a trebaju biti strpljivi. Biće dobro da završi, a da se nešto uradi trebamo čekati. A paralelno će započeti i radovi u sljedećim ulicama. To su spojne ulice poput ove Šipčinske, iz koje dolazi velika oborinska odvodnja iz pravca Gruža. To su ulice pored Tomija, pored Pema. Dakle, provučeni su kroz postojeću cestu cijevi. Samo treba napraviti kolektore, to ćemo napraviti kao zadnju fazu, ali to ničim neće utjecati na protok prometa. Iz gradske uprave mole sugrađane za strpljenje i razumijevanje.